Za kraj sezone vodimo vas u jedan zanimljivi poslovni prostor koji smo nedavno uredili. Evo, Matko, još jedan projekt je iza nas. Uvijek smo jako sretni kad je sve gotovo i kad je svaki skoro detalj na svom mjestu. Uvijek još postojete nekakve sitnice koje bi mi naravno dodavali i oduzimali, ali ćemo morati vlasnicima prepustiti da oni nešto sami naprave. Šta ti je ovdje bilo najdraže raditi? Pa najdraže mi je bilo raditi ugradbeni namještaj i rasvjetu. Meni u principu ova biblioteka najljepša. Pa meni isto, baš je onako digla prostor. Ono što mi u stvari najčešće koristimo i najpoznatiji smo po tome, u stvari su štukature i tapete, je li tako? Tako je, da. I s njim nekako snimate, nekako omikšavamo taj prostor. Da, to je u biti nekakav naš potpis, ali prvenstveno moramo riješiti funkcionalni dio prostora, a to je nekakav onda dodatak koji poslije dolazi. A da mi krenemo od početka, u stvari od tog tehničkog dijela. Koliko ima kvadrata, raspored prostorija i sve ostalo? Pa prostor ima nešto više od 180 kvadrata. Mi se trenutno nalazimo u uredu ravnatelja. Zahtjev je bio još za 3 manje ureda. Također i velika konferencijska soba. Naravno, ulazni prostor i popratni sadržaj WC i kupaonice. A u principu, koji je zahtjev baš klijent imao? Možeš nam to u principu reći? Pa njegov zahtjev je bio ta velika konferencijska prostorija gdje može održavati malo veće sastanke. Naravno da njegov ured ima još i ovaj udobni dio u kojem se sad nalazimo, call centar za polikliniku i manji uredi koji su biti logistika poliklinike. Uredi u kojima su smještene logistika i administracija jednostavno su uređeni. Budući da je riječ o manjim i radnim prostorima, u njima se nalaze osnovni komadi namještaja i sve u svjetlim nijansama kako bi prostor bio vizualno pročišćen. Ja naravno znam sve koji su bili zahtjevi klijenata, ali reci malo i našim gledateljima. Pa što se tiče estetike, nisu uopće se puno upletali, stvarno su nam dali otvorene ruke. Jedino smo imali taj jedan mali kutak gdje smo trebali imati te nekakve specifične stvari vezane uz boje i logo i tako dalje. Ova prostorija je definitivno odraz nekako nas. Ovdje se najbolje osjećamo i mislim da se to najviše i vidi. Kao štukature, tapete, nekakav dojam zlatnih elemenata, zaobljene linije. Je li prostor ima nekakve posebne izazove koje si morao riješiti? Pa zapravo je. Prirodna svjetlost je. Znači, prostor je dvostran, dosta izdužen i trebalo je što više uvući svjetlost u prostor. A to smo riješili tako da smo velike staklene stjenke strateški razmjestili po prostoru tako da se svjetlost maksimalno uvlači u dubinu prostora. A s druge strane da prolazi iz prostorije u prostoriju. Da. Ovdje smo najviše koristili verala, ali smo se igrali s drugim materijalima. Da, zapravo se ne mora ubacivati previše materijala da bi se dobio nekakav luksuz. Recimo, mi smo sa osnovnim iveralima dobili nekakvu kombinaciju gdje smo ubacili neke malo zlatne detalje, tako i to je u biti jako diglo prostor. Dosta smo zidove oblagali, znači imamo keramičke oblage, imamo štukature, tapete. Tako je, da. Koje smo onako strateški razmjestili da sad toga ne bude previše, ali eto, svaki je prostor dobio nekakvu svoju znamenitost. Osim namještaja po mjeri, ovdje smo koristili dosta komadnog namještaja, a najviše smo se poigrali sa rasvjetom. Da, jesmo. Rasvjeta je bila baš onako posebna priča, jer zapravo to se ne vidi u ovako visokom prostoru, da su zapravo ti komadi rasvjete jako veliki, ali su dosta tog štapičastog karaktera, pa ne doživljavaju se kao veliki komadi rasvjete. Više izgledaju kao skulpture u prostoru. Da, više izgledaju kao neke male skulpture. Sada kad smo u stvari sve završili, da čujemo koja je najdraža tebi prostorija, koja meni, ti prvi. Meni je najdraža konferencijska soba. Meni ova možda zbog tapeta i štukatura. Ko zna? Očekivano.